Dakle, ja sam, ako niste znali, već u vladajućoj većini u svom Šibeniku, dakle, tako da s te strane se moj status studije ne mijenja se. Međutim, što se tiče posla političara, posao političara je da se brine, odnosno radi na dobrobit građana. Prije svega, znači svih građana naše države, ali ipak svako dolazi iz neke zajednice. Neko dolazi iz Zagreba, neko iz Osijeka, neko iz Šibenika i logično je da ćete uvijek imati fokus onu biračku bazu, odnosno one ljude koji su vas zapravo izabrali. I to nije ništa čudnovato. Svi lobiraju za svoje gradove, svi lobiraju za svoja sela, za svoje županije. Ja ne vidim ništa nelegitimno u tome da netko lobira za grad iz kojeg dolazi, u kojem živi, u kojem se rodio, u kojem će se i vratiti nakon političkog angažmana.